Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas radimo kolač koji se zove ruska čupava pita. Da bismo napravili ovaj kolač, trebamo prvo napraviti neobično tamno smeđe prhko tijesto. Onda ćemo ga oblikovati u kalup za torte ili u kalup za pite. Pa ćemo ga napuniti sa finom sirnom kremom, znači krema od sira, maslaca, jaja, šećera. Sve ćemo to ispeći i dobit ćemo prefinu slasticu. Za prhko tijesto moramo prije svega pomiješati sve suhe sastojke, znači brašno, kakao, vanilin šećer, kristal šećer, prašak za pecivo. Pa ćemo to sve skupa ovako spojiti. Znači prhko tijesto ja ću prvo napraviti u kuhinskom stroju, pa ću ga onda nastaviti miješati na radnoj površini. Ako nemate kuhinski stroj, možete sve ovo izvesti odmah ovako ručno u jednoj posudi. Znači bitno je prvo sve suhe sastojke dobro ovako promiješati i spojiti. Onda ćemo u udubini napraviti ovako mjesto za jedno cijelo jaje. I maslac koji mora biti sobne temperature i poželjno je da bude izrezan na ovako male komadiće, jednostavno zato da se puno lakše spoji sa ovim suhim sastojcima. Ono što sada moramo je spojiti to sve skupa. Vrijeme je da tijesto koje se sjedinilo u ovom kuhinskom stroju prebacimo na radnu površinu i da ga izmiješamo rukama. Moram vas upozoriti na par stvari kod izrade ovog kolača. Znači prije svega, ovo prhko tijesto prilično se teško dovede evo, upravo do ove faze koju sad ovdje možete vidjeti. Znači nemojte se obeshrabriti. Kad krenete znači, spajati ove suhe sastojke sa maslacem i sa onim jednim cijelim jajetom, trebamo malo duže nego što bi se inače radilo klasično prhko tijesto bez kakaa. Znači ima stvarno dosta ovog suhog udjela i onda mu treba malo duže da se spoji. Znači nemojte odustati, malo po malo i uspjet ćete napraviti evo, kompaktno prhko tijesto upravo ovako kao što ga ja sada ovdje radim. Znači tijesto više ovako spajamo rukama i skupljamo na jednu hrpu nego što ga mjesimo kao klasična tijesta kad se mjese. Znači sve ovako prema sredini i onda lagano dlanovima ispritiskati kako bi se tijesto spojilo. Kad napravimo to, okrenemo ga na drugu stranu i nekoliko puta ponavljamo postupak dok ne dobijemo baš onako jednu potpuno glatku kuglu. Znači ovaj sada dio na radnoj površini također može potrajati od 5 do 10 minuta, ovisi. Evo, nekome treba brže, nekome duže, tako da bit je samo da ne odustanete i da napravite glatko tijesto. Evo ga, konačno bi tijesto nakon miješanja trebalo otprilike ovako izgledati i treba ga formirati u taj nekakav oblik valjka, jednostavno zato da bismo ga lakše sada izrezali, jer moramo ga izrezati na tri dijela, ne tri ista dijela, nego na jedan veći i dva manja. Zašto? Zato što će nam jedan veći dio će nam biti dno, a jedan manji dio će nam biti ogradica, a jedan još manji dio će nam biti naribani dio od gore. Onaj čupavi dio po kojem se ovaj kolač tako i zove. Sada kada smo ih lijepo izrezali, idemo ih pospremiti i staviti na hlađenje. Znači, prozirna folija, zamotati lijepo, to je to. Znači, jedan veliki dio i ovaj jedan manji dio koji će isto tako biti ogradica, idu nam u hladnjak. Opala. A ovaj dio koji ćemo naribati stavit ćemo u zamrzivač. Znači, ovo nam se sada mora hladiti nekakvih 15-20 minuta. U biti, najviše nam ide na hlađenje u zamrzivač ovaj dio koji ćemo naribati, dok bi se ovim dijelom mogli praktički raditi i odmah. Ali evo, meni jednostavnije je na taj gornji dio naribati, pa upravo zbog toga idemo sačekati 15 minuta. Dok nam se tijesto za našu rusku čupavu pitu hladi, idemo napraviti nadjev. Za nadjev nam trebaju 3 cijela jaja. Znači treba vam jedna posuda za miksanje u kojoj ćemo to sve skupa spojiti. Svu predviđenu količinu šećera odmah stavimo i jedan cijeli vanilin šećer. Sve točne mjere napisat ću vam svakako dolje u opisu ovog videa. Miksamo za početak ovo što smo stavili dok ne postane onako malo svjetlije žuto. Kada smo to spojili, dodamo otopljeni maslac. Pa promiksamo još malo da se i to spoji. Tako.
sad u ovom trenutku dodat ćemo jednu vrećicu pudinga od vanilije. Tako. Pa ćemo to promiksati. Tako. I na kraju dodajemo krem sir. Znači, pola kile krem sira. Ako nemate krem sir, može bilo koji kravlji bijeli sir. Znači, bitno je samo da sir nije jako slan, jer onda nećemo dobiti dobar okus ovog kolača. I sad sve to opet spojimo mikserom. Sada kada smo sve ove komponente napravili, idemo to sve skupa spojiti i završiti naš kolač. Znači, ovo je tijesto iz zamrzivača, ono će nam trebati za kraj, jedan manji dio i ovaj jedan veći dio koji će biti podloga. Također treba nam kalup za pečenje, s obzirom da ja ovaj kolač radim u obliku torte, koristim okrugli kalup za torte 26 cm promjera. Također ovaj kolač možete ispeći u nekakvom četvrtastom limu pa ga rezati na kocke i poslužiti kao kolač, a ne kao tortu. Znači, opcija je na vama. U svakom slučaju neka vam okrugli kalup bude 26 cm promjera, jer ako je manji, onda će vam kolač biti onako prilično visok i moglo bi se dogoditi da prilikom pečenja taj nadjev onako iscuri. Znači, svakako se pobrinite o veličini ovog kalupa. Kalup samo malo premažemo sa tankim slojem maslaca. A za podlogu uzmemo ovaj najveći dio tijesta koji smo odrezali. Tako. I prvo ga malo izradimo prstima kako bi se lakše oblikovalo. Tako. Ovo prhko tijesto već sada je onako prilično prhko, znači vidite i sami da se ono raspada. Znači ovo nije klasično prhko tijesto i teško bismo ga sad razvaljali valjkom za tijesto. Pa ću ja sada odmah uzeti kalup i tijesto koje sam ovako malo izradila prstima staviti u sredinu. I što sada radimo? E sada natiskujemo podlogu prstima. Ako ne želite ovo naravno raditi prstima, moguće je ovo napraviti uz pomoć nekakve žlice ili možda čak i čaše. Bitno je samo da ovo rasporedimo preko cijele površine i da dobijemo onako normalno jedno kompaktno dno naše tortice. Kada smo utiskali dno, idemo napraviti i ogradicu. Znači, ovaj manji dio tijesta koji smo isto rashladili. Podijelimo ga na otprilike 3 dijela, možete ga i na 4 dijela, znači sasvim je nebitno, i oblikujemo ga u duguljaste nekakve oblike, jer tako ćemo jednostavnije napraviti ogradicu. I sada uzimamo komad po komad tijesta i jednostavno ga raspoređujemo po stjenkama našeg kalupa. Znači opet prstima, tijesto se jako lako oblikuje, znači ne možete s ovim puno pogriješiti. Znači jednostavno ga samo pritisnite i zalijepite na neki način i vidite da se prstima tijesto vrlo lako može utisnuti. Znači ovako. Poslije ćemo ga popraviti da bude svuda podjednako. To uopće neće biti problem. I evo ga, lijepo smo formirali i dno i ogradicu. I sada je vrijeme da stavimo i nadjev. Znači ovu finu sirnu kremicu pripremili smo i evo je ovdje. Znači još jedan put je ovako dobro izmiješati. Svakako prije nego što stavite nadjev, sjetite se upaliti pečnicu. Ona mora biti zagrijana na 175 do 180 stupnjeva. Znači nadjev sada jednostavno samo rasporedimo unutar ove podloge koju smo napravili. Znači mi u stvari radimo jedan cheesecake, ako niste primijetili, to je nadjev za cheesecake, samo što je prilično neobičan cheesecake, jer mu je podloga naravno tamno, prhko tijesto, jer najčešće se cheesecake radi od klasičnog onog prhkog tijesta žutog, ali ovo je nešto sasvim posebno i okus mu je fantastičan, vjerujte. Kremu poravnamo. I sada uzimamo ovaj dio tijesta koji nam je bio u zamrzivaču. I jednostavno ga naribeš, naribamo preko svega. Znači evo, tijesto se jako lijepo rasladilo u zamrzivaču, taman dovoljno da se bez problema može naribati.
Ako vam se slučajno jako žuri i hoćete napraviti ovo što prije, nemate vremena stavljati tijesto na hlađenje, može i tako. Znači onda ovo tijesto nećete moći naribati jer vidjeli ste i sami da se jako, jako mrvi. Onda jednostavno natrgajte gore, znači moguće je i ta opcija. Ja volim ovo ovako naribati pa da mi bude ravnomjerno cijelom površinom. Evo ga, i sada samo rasporediti, znači od sredine gdje smo najviše toga naribali prema rubovima, kako bi bilo cijela površina ovako prekrivena ovim strugotinama prhkog čokoladnog tijesta. Evo ga, torta nam je spremna za pečenje. Vidite i sami da su ovi gornji rubovi, ipak su onako malo viši, nema veze. Čim se sada ovo bude počelo peći, a mi nju stavljamo u zagrijanu pečnicu, rubovi će se onako lijepo spustiti i privrnuti prema unutra i to upravo tako treba da bude. Znači, nakon pečenja mi ćemo dobiti savršeno oblikovanu tortu ili pitu, nazovite je kako hoćete. Ona sada ide u pečnicu, znači na 175 do 180 stupnjeva, nekakvih 70 minuta, znači duže od sat vremena i treba, ali stvarno ima puno ove kreme, ona je prilično tekuća i treba i vremena da se ona fino, fino onako zapeče i da sve skupa postane kompaktno. Ako budete primijetili, nakon nekakvih 45 minuta pečenja na 180, može se dogoditi da počnete onako osjećati miris nagorenog tijesta. Svakako onda pečnicu smanjite na 170 stupnjeva, prekrijte sa alufolijom i nastavite peći još sigurno dodatnih 15-20 minuta i na taj način ćete riješiti taj problem. Idemo mi ispeći ovu rusku čupavu pitu ili tortu, nebitno. I evo ga, naša ruska čupava pita ili torta nakon punih 70 minuta pečenja izgleda upravo ovako. Površina je ostala skoro pa nepromijenjena, znači jednake onakve tamno smeđe boje, a ono što se dogodilo pečenjem je to da se nadje onako malo napuhao, pita se čak raspucala od gore, što evo i sami možete vidjeti. Ona će se hlađenjem sada ipak malo spustiti i to je normalno da se dogodi i upravo to hlađenje moramo sačekati da bismo ovo u stvari poslužili. Znači najmanje nekakvih pola sata ona mora odstajati da bismo bez problema mogli maknuti ovaj obruč, a i tada ga nećemo samo onako naglo otvoriti jer bi se moglo dogoditi da stranice popucaju. Znači prije nego što idete micati obruč, lijepo uz pomoć nekakvog malo tanjeg noža prođite skroz ovako uz rub, znači između ruba pite i kalupa, i tek onda otvoriti ovaj obruč i naša pita je spremna za posluživanje. Ako ste slučajno ovaj kolač radili u onom kalupu za pite, onda nema potrebe da čekate da se u stvari do kraja ohladi i možete ga poslužiti odmah, jer pitu u stvari nećete vaditi iz kalupa i poslužiti kao tortu, kao što je slučaj sa ovom ovdje mojom. To znači da ovaj kolač možete znači jesti ili potpuno rashlađen, a možete ga poslužiti i toploga, znači lijepo ga izrezati na komade, na desetne tanjuriće i pred vaše drage goste ili pred sebe, još bolje, svakako prvo probajte prije nego što poslužite drugima. Ovu pitu možete lijepo poslužiti dekoriranu sa malo čokoladnog preljeva, kuglica sladoleda od vanilije savršeno paše, ako imate slatko vrhnje pri ruci, također ga poslužite uz ovu pitu. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, vidjeli ste da je prilično jednostavno, jedino što malo duže traje vrijeme pečenja, ali vjerujte, za ovakvu slasticu i to se isplati sačekati. Budite s nama i neki sljedeći put, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i naravno, dobar tek svima!